Frama Dubrava proslavila je 20. godišnjicu. Oko samostana hercegovačkih Franjevaca okupila se 20. generacija koja broji 31 obećanika te svi bivši framaši. Program je počeo projekcijom vremeplova koji je osmišljen da pokuša u najvećoj mjeri obuhvatiti i rezimirati 20 godina prisutnosti mladih u Frami Dubrava. Sad kada gledam ovaj se skupa naše obilježi 20 godina, gledam to kao 20 stranica knjige i vrlo sam sretan u biti što sam na toj prvoj stranici bio u mogućnosti sudjelovati od samog početka, kada je se bilo vrlo jednostavno, vrlo skromno, bez ikakvih očekivanja, isto tako kako je bilo i u životu Svetog Franje i kako se to sve počelo razvijati, kako su druga braća i prijatelji dolazili u zajednicu i moram priznati da sam jako sretan što vidim presjek ovih 20 godina i što Frama je zbilja napredovala u pogledu količine, znači u pogledu broja ljudi, članova, a ujedno i kvaliteti rada i aktivnosti koje mogu pružiti mladima. Došao sam na Framu 2013. godine, tako što su moje dvije prijateljice iz osnovne škole, znači sreo sam ih na okretištu, čekao sam bus i one su me pitale hoću li ići s njima na Framu i ja sam rekao da hoću i kad sam došao tu trebao sam se predstaviti i ja sam rekao tko sam i šta sam i rekao sam da sam slučajno tu došao i neko je dobacio tu iz neko vjerojatno od drugih framaša i rekao ništa u životu nije slučajno i ja sam stao i meni uopće nije bilo jasno šta to znači i onda sam tijekom zapravo što sam rastao u Frami, što sam tu bio aktivan, što se družio tu s ljudima, shvatio sam da je zapravo sami sebi biramo put i sami ga stvaramo, ali samo uz Boga, preko Svetog Franje naravno. I što još da kažem, osim da je Frama jedna predivna zajednica koju se okupljaju mladi, gdje svi učimo o Svetom Franji, gdje se družimo, gdje se slapamo nova prijateljstva. Pa ja sam na Frami 5 godina i mogu reći da sam ovdje došla potpuno slučajno, čula sam od prijateljica koje su bile godinu prije ovdje i u stvari je Frama bila samo neki bijeg od kuće, da imam s čime popuniti to slobodno vrijeme, ali kasnije sam shvatila da je život u Frami jako plodonosan. Kao što je rekao Mislav, znači to je neki put koji je mene usmjerio dalje. Ja sam tek na Frami naučila što je istinska radost. Mislim da sam prije bila sretna ovim zemaljskim stvarima, ali kroz Framu sam nekako naučila da se nije dobro zadovoljiti samo ovim zemaljskim. Da postoji nešto više i da samo Bog može dati onu istinsku sreću. Na svečanoj misi zahvalnici stariji framaši obnovili su svoja obećanja, dok je njih 31 započelo svoj hod s ovom zajednicom. Obećanja i obljetnicu svojim su dolaskom uveličale Frame iz Zagreba i okolice, te hercegovačke Frame, Mostar, Humac, Posušje i Široki Brijeg. Frama je i danas vrlo aktivna i mislim da ta aktivnost proizlazi najprije iz čovjekove nutrine, iz čovjekovog duha. Tako da Frama nastoji njegovati jednu specifičnu franjevačku duhovnost i iz nje sve ovo ostale naše aktivnosti izviru. Drago mi je bilo u našoj pripremi ove proslave i kroz razgovore sa framašima koji će dati danas obećanja, primijetio sam da je dosta njih reklo kako su im najljepši susreti molitveni. Dakle, kada molimo krunicu ili kada imamo klanjanje ili kada razmatramo Božju riječ, imamo lekciju divinu. Mislim da je to temelj i stup crkve općenito, ali onda i svakog pokreta kao što je i franjevački pokret ili pak preciznije Frama. A onda iz tog Božjeg nadahnuća proizlazi puno tih naših aktivnosti, naši susreti, naša formacija, naša druženja, naše neki glumački pothvati, humanitarni rad, pjevanje i evo, kažem, puno je tih aktivnosti i puno je kreativnosti i lijepo je biti dio ove evo, 20-godišnje priče.